prvenstvo Hrvatske u kartingu nastavljeno je četvrtim ovosezonskim natjecanjem održanim na kartodromu Bura u Šmriki. Ovo je druga godina da se na toj kvarnerskoj lokaciji organizira utrka državnog prvenstva, a iza cijele priče stoji karting klub Rijeka. Program natjecanja uključivao je slobodne treninge tijekom petka i subote, a ono najvažnije odigralo se u nedjelju 3. rujna, kad su u jutarnjim satima održani službeni treninzi, nakon toga kvalifikacije, a onda konačno i utrke za prvenstvene bodove. Na stazi dužine 822 metra vožene su po dvije utrke u 9 klasa, a ukupno je nastupio 31 kartingaš iz 10 klubova. Teško je, ima puno hupsera i zavoja i jako je teško za voziti. Pa sviđa mi se, dobro je da, ima puno zavoja i malo teško je. Staza mi je bila jako dobra, najviše mi se sviđa tamo onaj S, zato sam tamo najviše dobivao brzine za ciljnu ravninu i to bi mi doneslo jako dobro vrijeme. Kao što je to već običaj, najviše simpatija pobrali su oni najmlađi u kategoriji Baby Kart. Domaći predstavnici iz karting kluba Rijeka, Noah Antonić i Petar Buneta, te vozačica Ena Cindrić iz Virovitičke Kobre. Pa ovo je bio baš dobra utrka, prvu trku sam bio drugi, a sam vratio to na svoju poziciju i bio sam na ovu trku sa prvi i ovo sam zaslužio za drugu trku. Pa dobro i baš je bilo okej i baš mi se sviđalo. I dok se za tu klasu voli reći kako su pobjednici svi koji nastupe, u klasi Rotax Micromax već vlada ozbiljan natjecateljski duh. Pet se vozača upustilo u borbu za bodove, a najbrži od njih bio je Karlo Đaković, još jedan član riječkog karting kluba. Slavio je ispred klubskog kolege Davida Haluze i Jana Škvarića iz Kobre. Ja sam zadovoljan sa utrkom. Mislim da bi bilo bolje da sam imao konkurencije, da sam se mogao s nekim trkati, ovako sam svi zaobilazio za jedan krug, ali zadovoljan sam, sretan sam s postignućem, zabavio sam se i jako sam zadovoljan. Pobjednikom u klasi Rotax Minimax pohvaliti se mogao karting klub Koprivnica, čije boje brani Šimun Borovčak. On je bio najbrži i najspretniji na kartodromu Bura u konkurenciji 7 natjecatelja. Za jedan bod drugo je mjesto odnio Vinko Jelačić iz autokluba Delta ispred Davida Čonkaša iz karting kluba Box 707. Pa jako sam zadovoljna sa natjecanjem i htio bi tu doći još svake godine dok ću voziti minija i juniora. Pa htjela bi da se iduće i svake godine PH ponovi ovo natjecanje. U klasi junior poredak je bio Albert Lukša, Fabijan Vidaković, Ema Mahičić-Cindrić. Albert i Ema nastupaju za Kobru iz Virovitice, a Fabijan za Deltu iz Zagreba. Pa bila je dobro, zanimljiva utrka bila i da, prvi sam završio, eto. Zanimljivo je bilo kod seniora jer su po jednu pobjedu i jedno drugo mjesto u dvije utrke upisali naš internacionalac Leon Zelenko iz Koprivnice i domaćin Mihajlo Zorić. Treći je bio Timotej Filipović iz kluba Podravina Koprivnica. Druga utrka je bila super, startao sam drugi, uspio sam se probiti na prvo i onda sam otišao. Bilo je dobro, staza mi se sviđa, okej je, eto. Dobar je vikend, sviđa mi se. Alex Ščulac iz Poreč Motorsporta osvojio je klasu DD2 ispred Antonija Penda iz Dubrovnik Racinga i Franka Škugora iz Šibenske Dubrave. Pa dojmovi su vrlo dobri, warm up je preša sasvim u redu, solidna vremena. Za kvalifikacije imao sam problem sa kočnicama, ali s obzirom na problem još sam dobro vrijeme postavio, startao sam s prve pozicije. Prvu trku sam završio prvi i drugu trku unatoč problemima sa šasijom, ponovno je pukla nakon petog puta, ipak sam pobijedio u trku.
Klasa DD2 Master pripala je Zoranu Švecu ispred Ive Matića. Obojica voze za Koprivnicu, a treći je bio Ivan Grabar iz Kobre. Pobjedom je nastup u klasi KZ2 zaključio Ivan Bučković iz karting kluba Rijeka, dok je u klasi KZ2 Master Kobra imala dvojicu na postolju, Tomislava Škvarića na prvom i Damira Škalića na trećem mjestu. Između njih smjestio se Walter Smrdelj iz Rijeke. Slabo sam startao i ispred mene su se ova trojica nagurala i sudarila. I malo sam prikočio i prošao bez neokrznuti. Ono, nisam baš ni u formi, ali dobro je. Mislim, treba tak stalno voziti, onda je bilo bolje. Ne? Što se klubova tiče, drugu nagradu kartodroma Bura 2023. osvojio je karting klub Koprivnica. Domaćini su bili drugi, a članovi Kobre treći. U ovoj sezoni preostaje još jedno karting natjecanje prvenstva Hrvatske. Održat će se u Virovitici 15. listopada.